Dragi gledatelji, dobar dan. Prošlo je 16 sati, utorak je, vrijeme za još jedno izdanje emisije Lokalno, a to je emisija u kojoj se doista zabavljamo i imamo opuštene teme, zanimljive goste i rubrike, jer nakon, sigurna sam, burnog, zanimljivog dana da ste zaslužili malo se odmoriti, upravo uz nas punih 50 minuta. Ostanite s nama, dobrodošli. Idemo na samom početku emisije saznati kakva nas vrijeme čeka. Za početak, ono sutra. Biće promjenjivo, ponegdje je pretežno oblačno, povremeno uz kišu. Mjestimice izraženi i pljuskovi s grmljavinom te obilna oborina ponajprije u drugom dijelu dana u središnjim i istočnim krajevima. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, a na Jadranu zapadni i jugozapadni, popodne u okretanju na jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 11, na Jadranu između 10 i 14. Najviša dnevna uglavnom od 15 do 20, a u Goriju i središnjim predjelima malo niže. Što se tiče bioprognoze, biometeorološke prilike sutra će biti nepovoljne. Promjenjivo i nestabilno vrijeme može kod meteoropata doprinijeti umoru, razdražljivosti i glavobolji. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici mogu biti pojačane zbog nepovoljnog utjecaja vremena. A što se pak tiče vremena, u iduća tri dana bit će promjenjivo, oblačno i nestabilno. Mjestimice će biti kiše, lokalno i pljuskova praćenih grmljavinom, osobito u srijedu. U petak će pak kiša u sjevernim kopnenim predjelima uglavnom izostati. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni, a na Jadranu će zapuhati jugo, koje će već u četvrtak na sjevernom dijelu okrenuti na buru, podnove lebite i jaku, u petak i s olujnim udarima. Od četvrtka svježije, osobito na kopnu. Informirani smo o tome kako nas vrijeme čeka, dakle u svakom slučaju ovih dana imati kišobrane pri ruci, a u nastavku pogledajte i ostale servisne informacije. Dragi gledatelji, u današnjoj emisiji imamo čak troje gosti, odnosno tri puta ćemo razgovarati o zanimljivim temama, a ova prva goruća i nekako mi se činilo jako važna za sve nas koji živimo u Virovitičko-podravskoj županiji je dolazak pučke pravobraniteljice u grad Viroviticu. Dakle, upravo ona je moja gošća ovdje u studiju Plave televizije, to je gospođa Lora Vidović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala vam lijepo na pozivu. E sad odmah za početak za naše gledatelje koji uopće ne znaju što je to institucija pučki pravobranitelj, vi ćete nam reći sve o tome. Da, pučki pravobranitelj je ona institucija kojoj se građani mogu obratiti kada smatraju da je netko javnopravno tijelo, dakle bilo da se radi o nekoj državnoj instituciji, agenciji poput Zavoda za mirovinsko osiguranje, zdravstveno osiguranje, nekog ministarstva, građevinske inspekcije, dakle sve čega se možete sjetiti što se tiče državnih tijela ili lokalnih tijela, općine, grada, kada je povrijedilo neko njihovo pravo ili ih diskriminiralo, a kada se radi o diskriminaciji, to mogu i privatne i fizičke osobe, privatni poslodavci. Dakle, kada smatraju da je neko
tijelo povrijedilo neko njihovo pravo ili da ih je netko diskriminirao, tada upute pritužbu mom uredu, odnosno meni. Mi pažljivo proučavamo navode iz te pritužbe, dobro ju je uvijek popratiti i sa što detaljnijom dokumentacijom, ako već postoji neki prijašnji spis o tome. Naravno, ako se ne radi o sudskom postupku u istom predmetu, mi tada komuniciramo s nadležnim tijelom, tražimo dodatna pojašnjenja, pitamo za razloge, pitamo za argumente i ako zaista utvrdimo da je došlo do povrede prava ili do diskriminacije u konkretnom slučaju, tada tom tijelu dajemo preporuke ili upozorenja i tražimo da se takva povreda otkloni. I naravno onda i dalje pratimo vidjeti je li to tijelo ispunilo tu našu preporuku. Najjednostavniji primjer koji recimo mogu reći je kada Zavod za mirovinsko osiguranje ne izdaje rješenje o mirovini unatoč tome što je od zahtjeva prošlo 2, 3 ili 6 mjeseci. Građani, znači vi možete ubrzati postupak? Da, sasvim sigurno možemo ubrzati postupak i ovaj primjer koji sam navela je jedan u kojem smo čak i jako uspješni, gdje zaista onda s našim dopisom njega shvaćaju kao svojevrsnu požurnicu, pa onda do tog rješenja brže i dođe. Puno je naravno različitih područja života u kojima djelujemo. Dakle, sva ona područja u kojima vam neko vaše pravo može biti povrijeđeno. Bilo da se radi o odnosu s centrima za socijalnu skrb, o općini, o bilo kojem tijelu, u konkretnom slučaju kada netko smatra da mu je pravo povrijeđeno, nama se obraća i mi to onda pokušavamo u suradnji s nadležnim tijelom ispraviti. I ono što je jako važno je također da kada nam se građani javljaju, mi zahvaljujući nekom većem broju pritužbi u određenom području, ali ponekad i samo jednoj, vidimo da neke stvari nisu dobro sustavno riješene. Pa se onda trudimo ili kod izmjena zakona ili kod nekih općih inicijativa gdje tražimo od nadležnih tijela da na određen način primjenjuju zakon u svim slučajevima. Tako da onda ta situacija se ispravi na sve građane koji se zateknu u sličnim okolnostima, a ne samo na onog jednog pritužitelja. Tako da se trudimo i u pojedinačnoj razini i na nekoj općoj razini i kroz preporuke Hrvatskom saboru, upravo smo predali izvješće prije 2 tjedna, tražiti da se sustavno izmjene stvari, da politika ljudskih prava u Hrvatskoj bude na višoj razini. To samim time znači da građani bolje žive. I to je zapravo naš cilj. Kad ste rekli da bude na višoj razini, onda pretpostavljam da nismo baš na nekim visokim razinama što se tiče ljudskih prava. A pogotovo mi ovdje, spomenula sam Virovitičko-podravsku županiju koja je evo, među najnerazvijenijima, pa pretpostavljam da ona imamo i najviše ovakvih problema o kojima govorite. Da, puno ste sad tu tema spomenuli. I jedan od razloga zašto smo u Virovitičko-podravskoj županiji u ova 2 dana je zato što se radi o jednoj od županija koja je u Hrvatskoj među najsiromašnijima. I zaista su ti pokazatelji siromaštva ovdje jako izraženi. Što se tiče samih pritužbi građana, evo ja se nadam da i nakon današnjeg razgovora sa strankama i nakon naravno ove emisije, da će tih pritužbi biti više, jer kad pritužbi ima malo, to ne znači da ima malo povreda ljudskih prava, to samo znači da za njih ne znamo. Nama je cilj u uredu dobiti ih što više, pa ja evo koristim i ovu priliku pozvati ljude da nam se jave ili u Zagreb ili u Osijek putem maila, putem pošte, putem telefona, osobnim dolaskom, da zapravo vidimo što je ono i zato smo i ovdje, što je ono s čim su građani zaista suočeni. Virovitičko-podravska županija ima ispod prosječne plaće u odnosu na Hrvatsku, ima ispod prosječne mirovine, ima iznad prosječnu stopu rizika od siromaštva, ona je dakle puno veća nego što je hrvatski prosjek koji je 20%. Primjerice u općini Voćin je stopa rizika od siromaštva 75%. To u osnovi znači da su svi siromašni. Tako je. Odnosno da jako mali broj ljudi nije u situaciji da se zapravo bori svaki mjesec kako spojiti kraj s krajem. Virovitičko-podravska županija je prostorno dosta udaljena i to nosi određene poteškoće i rizike. Vidimo to i u drugim dijelovima Hrvatske koji su također prometno izolirani. Udaljenost od autoputa zapravo puno znači i otežava pristup, ali pogotovo ljudima koji žive onda izvan i gradskih središta unutar županije. Pa nije jednako da li živite u nekom udaljenom selu,
bez autobusne linije, bez vlaka, gdje bez automobila zaista ništa ne možete i kako ćete onda do doktora, kako ćete po namirnice, kako ćete dići svoju mirovinu, jer ona umirovljenicima nakon 2014. više ne dolazi poštom, nego moraju do bankomata ili banke. I to su neke od situacija o kojima mi kada dolazimo u županiju želimo razgovarati sa svim u suštini donositeljima odluka, ali i s građanima samima. Dakle, mi ćemo se sresti u ova dva dana sa predstavnicima županije, gradonačelnicima, načelnicima općina, centrima za socijalnu skrb i u Virovitici i u Slatini, s nevladinim udrugama, predstavnicima nacionalnih manjina, građanima samima, da bi zaista vidjeli kakvo je stanje na terenu, kakvo je stanje ovdje u županiji i u najmanjem zaseoku i da bi onda s tim podacima mogli otići u Hrvatski sabor i o tome razgovarati s donositeljima odluka na nacionalnoj razini. Da malo više uzmu u obzir tu perspektivu građanina sa njegovim svakodnevnim brigama i teškoćama, neovisno o politici, neovisno o bilo kakvim drugim okolnostima osim dostojanstvenog života, mogućnosti brige za obitelj i poštovanja svih ljudskih prava. Koji su onda najčešći problemi s kojima se uopće suočavaju građani, evo upravo vezani uz ruralne sredine? Naime, vi ste već 6 godina na funkciji pučke pravobraniteljice i proputovali ste doista svaki kutak Lijepe naše. Ne dolazite 2 puta u isto mjesto, evo došli ste i u Viroviticu i u Slatinu, ali pretpostavljam da su problemi u nerazvijenim područjima uglavnom isti. Sasvim sigurno. Kada govorimo o području cijele Hrvatske, broj pritužbi koje mi zaprimamo je godinama najveći u 3 osnovna područja. Svake godine će se možda ponešto promijeniti njihov redoslijed. To je situacija u pravosuđu koja uvelike utječe na vladavinu prava, na osjećaj povjerenja u institucije, na osjećaj društvene pravde. To su radni i službenički odnosi i u privatnom i u javnom sektoru iz različitih aspekata, ali svakako u oba. I diskriminacija. I to kad kažem diskriminacija, mislim diskriminacija općenito. Pritom najviše je opet ima u području rada i zapošljavanja i najviše nam se pritužuju pripadnici nacionalnih manjina, odnosno dakle osnova nacionalnog podrijetla, odnosno etniciteta. Ove godine po prvi puta među ta 3 najosnovnija područja, najbrojnija područja, je i područje zdravstva, dakle prava na zdravlje i što se tiče prava pacijenata i što se tiče zdravstvenog osiguranja. Međutim, kad govorimo o nejednakom regionalnom razvoju, ono što vidimo također je da je, spomenula sam prostornu udaljenost i probleme koje to ima, ali istovremeno to povlači za sobom i jednu veliku nejednakost u dostupnosti socijalnih i zdravstvenih usluga. Znamo da su u ruralnim područjima građani iskazali prije par godina u jednom istraživanju puno veći postotak nezadovoljenih zdravstvenih potreba nego u urbanim krajevima. Siromaštvo je naravno i znatno veće, to i sami pokazatelji za ovu županiju govore. Često postoje problemi i sa infrastrukturom, sa cestama, sa dostupnošću vodovoda i odvodnje, sa električnom energijom, pogotovo u tim izoliranim i ruralnim sredinama. Socijalne usluge nisu dovoljno dostupne, pogotovo osobama starije životne dobi. I kroz neke projekte se možda pokušava pomoći i ugasiti neke požare. Zaželi je tu dobar primjer, ja vjerujem da je on prisutan i u ovoj županiji, ali i dalje je jako puno nezadovoljenih potreba. Naime, stopa siromaštva u Hrvatskoj za opću populaciju je 20%. Za osobe starije životne dobi je 28,6%. Za osobe starije životne dobi koje žive u samačkim kućanstvima, dakle za naše stare sugrađane koji su samci, ta stopa je gotovo 50%. Što znači da puno više moramo ulagati u to kako osigurati socijalne i zdravstvene usluge baš osobama starije životne dobi. A znamo da kao društvo sve više starimo i demografski pokazatelji su nam takvi da zapravo prosječna dob u Hrvatskoj sve više i više ide ka starijoj životnoj dobi, pogotovo suočeni s činjenicom da se sve više naših sugrađana odlučuje živjeti izvan Hrvatske.
Evo, moramo reći našim gledateljima da, nažalost, nećete nas pomladiti, nećete riješiti naše siromaštvo, ali svakako možete utjecati na mnoge probleme koje nas more. Upravo zato je tu institucija pučkog pravobranitelja i vjerujem da smo ga, evo, još malo približili svima vama, poštovani gledatelji, i u ovom malom kratkom razgovoru koji je, evo, nažalost, prebrzo završio. Hvala vam što ste bili naša gošća. Hvala vam puno na pozivu. Naša draga prijateljica, naša draga gošća i dopredsjednica Udruge čuvarice kulturne baštine iz Kladara, gospođa Ivka Mađar, pokazat će vam kako na vrlo zanimljiv način možete izraditi pisanice za nadolazeći Uskrs. Dakle, dobrodošli u rubriku Kreativno. Dobar dan. Evo, danas delamo pisanice kako su se negdje delale. Dok sam ja bila mlada, ja sad imam malo više godina, ali nisam zaboravila kako se dela. Pa prvo je bumo napravili baš ono pravo po starinski, da se na jajce metalo, metal neki ukras zvana donešen. Evo, to je znači denese na jaje i onda se omota sa čarapom i onda se dene kuvat, ali već kuvana trebaju i biti, ali onda se samo dene znači u boju. Ne moraju se kuvati prije, nego se mora i kuvati u boji. To je najstarija tehnika, evo dela, nije to boja, nego je to luk. Znači, očistila sam luka, kako se je to negdje delalo, jer zatim se more bez problema, onda zavuzen smo bez problema, jeli ta jaja, jer nije bilo nikakvog otrova, niti niš, nego sve prirodno. Tako da je evo to najstarija tehnika i najlepše izgleda. Evo, denemo još jedno. Jer dok je negdje sam bila mlada, nas je bilo jako puno u kući. Evo, motivi, razni motivi moraju biti. I onda to mora stati neko vrijeme. Ako stoji duže, tam nijesu. Znači, ima ove s crvenim lukom koji su napravljeni. Evo, ima ovaj s otem običnim lukom, ali sam s gumom zavezala pa je malo prije zišlo van, pa je, ali opet se vidi. Onda ima ovo kaj je baš u boju stavljeno. Evo, isto. To su najstarija tehnika, to i s voskom kaj se delalo, ali inače se je delalo i puno, evo ovo je već jako dugo staro jaje. I ja sada to prenašam na naše mlade jer ja sam udruga čuvaric kulturne baštine Kladare i bilo bi šteta da još dok ja moram pokazati, da ja to ne pokažem deci da one znadu kako je to negdje bilo. Evo jedno budemo jaje izvadili, makar ono nije još dovoljno jer je kratko vrijeme, ovo je bolje, i sad odrežemo van. Evo, znači sada to ide van, to je bilo unutri zavezano, to meknemo i evo, dobi se jedan lijepi motiv, ali jako dugo, znači mora biti vnutri da dobije jaku boju. To je, evo, nemoj biti ljepše nego da vidim koje je ovo može ili ovo. Ovo. Dobro, možete. To još nije, ali nema veze. Sad joj odenem natrag. Jer mora, najmanje mora dve vure stati u te boji da bi jajce pokupilo boju i da bi se onda vidio taj motiv kojega smo delili. Mada nije loše ni ovak, dok je i svetlje malo. Evo i kako je krasno ispalo. A ovo je, ovo kad je tak crveno jako. Znači, to je od crvenog luka. Ovo je od običnog luka. I to se bez problema sad mora deti tako ukrasno na stol i jesti. Znači, za vuzen se to dela. Kako su se za Božić delale pisanice, ove kuglice, tak se sada za Uskrs vuzen, kak ja velim, delaju pisanice. Ne znaš koja od koje je lepša. Evo. Znači, to se dela, dene motiv na jajce, zaveže se čarapa, dene se u boju i čeka se 2-3 sata da povleče dobro boju i to je gotovo. Ako nećete, ako se prije razveže kak se je meni, evo, isto ispane dobro. Znači, nema ničega da bude neka greška. Sve je to jako lepo i sve starinsko.
Nekda nije bilo nekak sad ima, evo imam ja tu svakakvi farbi, ali to je za vosak, međutim nekda se s voskom delalo, ali nije bilo tak puno farbi, nego se je sve prirodno bralo. Nekda je vuzem eli kesneše v travnju mjesecu koji sad i onda pred vuzem već su cveli vani odmah slački, bilo je negdje nečega za boje, prirodne boje, kada je bilo i druge boje. Evo, to sad ispane ovako. Evo imam i ovu, to je ta, ali imam i ovu tu koja je zavezala sam s gumom, guma je od vrućine očila i sad je ostala samo boja. A ovo je evo tako. Evo, jako lepo i jednostavno je to, svaki mora napraviti. Odeš van, evo, ovo baš taj motivka je, to je to. Evo, ko da bi to sad tu deli. Ispred kamera vrlo često izgledamo jako ozbiljni i možda vam se čini da smo uvijek ozbiljni na poslu, međutim kako zapravo to izgleda kad rade vaši omiljeni voditelji i oni koji baš i ne vidite, dakle kamermani, montažeri i svi ostali na plavoj televiziji, pogledajte u prilogu koji slijedi. S nama u nastavku donosimo najvažnije i najaktualnije vijesti. Evo koje. Su priveli puno mirnijem kraju i što do... Ajde, iz početka. Ima sad tu puno teksta. Ovak. Jo, pa kak mi nosiš u toj šalici gdje nije plava TV? Ma daj Bože. Ne mogu više. Malo lijevo. I kak da sam budem ozbiljna? Ajde sad ti meni reći. U zimskim radostima možete uživati u rezovačkim krčevinama i na Tominci u Slatini. Naša ekipa provela je jedan dan na snježnoj idili. Pa pogledajte kako su se proveli. Jeste ti rekao? Ojoj, daj, nemoj, nemoj. Suse. Ovaj puta donosim vam i predstav... A moš to izrazati? Miris božićnih kolača, ma miris medenjaka, doveo nas je do ovih umjetnina. Pogledajte samo što sve naprave vrijedne ruke. Pronašla sam ženu koja radi kućice kakve vjerujem još niste vidjeli u životu. Plasta vozem je sa mnom, zlata vozem, moram ponovo. Ja, ne vreš misliti na kamere i kaj još rekel. Ajde još jedan. Treći put Bog pomaže. Narodnog čega? Narodnog sveučilišta.
sastavu Narodnog sveučilišta. Bože, grozno. Izgleda zanimljivo, ali užasno je neudobno. Pa da, sad, Toni. Kako se zove ta sprava? Galbe. Sada sam u mrvici. Plava televizija, nisam vidio. Ja ću gledat u njega, u plavu televiziju i dobro. I evo, nažalost, to je bilo sve za danas. Sigurna sam da vam je bilo lijepo, da ste uživali s nama, a da ćete i ostatak dana provesti uz program Plave televizije. Vidimo se u utorak, a do tada želim svima vama ugodne sve one dane kojih nećemo biti zajedno. Doviđenja! E, baš se nešto osjećam mlada sad kad imam nove goste ovdje pored sebe u našem plavom studiju. Radi se naime o Savjetu mladih Virovitičko-podravske županije. Čestitamo predsjednici Savjeta mladih na prinovi. Ona, nažalost, nije mogla biti s nama, ali zato imamo tu zamjenika. To je gospodin Juraj Randelj. Dakle, vi ste zamjenik predsjednice Savjeta mladih Virovitičko-podravske županije. Dobro mi došli. Hvala lijepo. Je se dobro osjećate ovdje kod nas? Osjećamo se jako ugodno i stvarno, evo. Htio bih vam se zapravo zahvaliti na samom pozivu i što ste nam dali ovu jedinstvenu priliku da promoviramo naš Savjet mladih i sam rad našeg savjeta. Evo, baš mi je zadovoljstvo što ste došli. Evo, predstavimo još člana Savjeta mladih, gospodin Jure Rukavina. Također i vama želim dobrodošlicu. Vjekoslav Rukavina. Joj, pardon, Jure je ovaj prvi gost. Isprike s moje strane. Evo, i vama isto ugodno i vjerujem da ćemo puno saznati o tome što zapravo radi Savjet mladih, što je to na kraju krajeva, zašto se osnivaju Savjeti mladih? Pa, Savjeti mladih se zapravo osnivaju kao savjetodavna tijela jedinica lokalne i regionalne samouprave, a za cilj nam je promocija interesa, potreba i preferencija mladih na lokalnoj i regionalnoj razini. Savjeta mladih osnivaju i biraju članovi predstavničkih tijela jedinica lokalne i regionalne samouprave. U našem slučaju konkretno to je Virovitičko-podravska županija, odnosno županijska skupština. Inače, biraju nas na mandatno razdoblje od 3 godine, od čega je nama preostalo još 2 godine s obzirom da je naš Savjet mladih u ovom mandatnom razdoblju izabran 6. lipnja 2018. godine. Što se tiče broja članova Savjeta mladih, on je određen brojem stanovnika ovisno o području na kojem je osnovan. Pa tako naš savjet broji 11 članova i 11 zamjenika, što bi značilo da imamo 22 mlade osobe direktno uključene u rad za mlade i sa mladima na području županije. Osim županijske razine, savjeti mladih se osnivaju i na općinskoj i gradskoj razini i na razini grada Zagreba. A također postoji i Savjet mladih Vlade Republike Hrvatske koji je direktno uključen, znači, u rad sa mladima na nacionalnoj razini. A evo, već kad spominjem Savjet mladih Vlade Republike Hrvatske, mogu reći da smo nedavno sudjelovali na prvoj konferenciji u njihovoj organizaciji koja se odvijala u Hrvatskom saboru, a važnost te konferencije je, ajmo reći, uvećao i sam premijer Andrej Plenković koji je sudjelovao direktno na konferenciji. Jel? Što se tiče ostalih nekih stvari o savjetima mladih, znači, trebam naglasiti da pravo članstva imaju osobe od navršenih 15 do navršenih 30 godina. Što se tiče nekakvog djelokruga rada, znači, ono što mi trebamo raditi, trebamo sazivati svoje sjednice u kojima raspravljamo o bitnim pitanjima za mlade.
Također direktno smo uključeni u rad županijske skupštine na koju smo redovno pozivani i za koju pozive i materijale dobivamo u jednakom vremenskom roku, u jednakom obimu kao i ostali članovi županijske skupštine, znači punopravni smo član županijske skupštine. Također sudjelujemo u donošenju općih akata, programa i mjera za mlade. Svojim savjetima također pokušavamo potpomoći one koji su zaduženi za donošenje tih mjera, jel? Kako bi uvažili nas koji smo, ajmo reći, direktno uključeni na terenu za rad sa mladima. Već kad spominjem tu suradnju, želim pohvaliti, ajmo reći, županiju i njezin odnos prema nama. Imamo jako dobru suradnju s njima, prvenstveno sa županom Virovitičko-podravske županije, gospodinom Igorom Androvićem i predsjednikom županijske skupštine, gospodinom Miranom Janečićem, koji također redovno sudjeluju u radu savjeta i prisustvuju našim sjednicama na kojih pozovemo. Također sudjelujemo sa ostalim savjetima mladih sa područja Virovitičko-podravske županije. To su, znači, prvenstveno savjet mladih grada Virovitice, savjet mladih grada Slatine, savjeti općine Pitomača, ali tako općine je. Čačinci tako i ostalih općina. Pa čak moram reći da negdje i nemamo osnovane savjete u nekim općinama, ali trenutno, s obzirom da se dosta povećala popularnost tih savjeta mladih, radi se na osnivanju i tih savjeta mladih, odnosno u tim mjestima u kojih ih još nema. Već kad spomenjem suradnju, želio bih naglasiti, nedavno smo postigli jedan veliki uspjeh. Imali smo jedan sastanak u Brodsko-posavskoj županiji gdje smo sa ostale 4 slavonske županije potpisali sporazum o partnerstvu i suradnji. To su, znači, Osječko-baranjska županija, Požeško-slavonska, Vukovarsko-srijemska i Požeško. Sam rekao Požeško-slavonska i mi, naravno. Jedna od prvih aktivnosti koje smo uspješno proveli je da su predstavnici tih savjeta bili na sastanku sa HŽ Putničkim prijevozom, gdje se konkretno govorilo o, ajmo reći, osiguravanju i organiziranju boljeg i ujednačenijeg prijevoza mladih. Poglavito se to odnosilo na studente. Zaključci su bili ono fenomenalni, mi smo prezadovoljni i još na tom sastanku je također dogovoren i čak dogovoreno potpisivanje sporazuma sa Hrvatskim željeznicama i savjetima mladih. Osim toga, trenutno sudjelujemo u jednom projektu sa Zavodom za javno zdravstvo Sveti Rok Virovitičko-podravske županije i udrugom Veranda Virovitičko-podravske županije, a koji se zove Mladi educiraju mlade u suzbijanju i prevenciji ovisnosti. Projekt je sufinanciran od Ministarstva zdravstva i oni su nas kontaktirali i zamolili nas da sudjelujemo s njima, jer kao što sam rekao, znači, projekt je u smislu Mladi za mlade, Mladi educiraju mlade, gdje smo mi, odnosno gdje su članovi savjeta, 3 savjeta sudjeluju, jel tako, u projektu. To su savjet mladih grada Slatine, gradski savjet mladih grada Virovitice i županijski savjet, odnosno mi. Gdje smo mi educirani od strane vrhunskih stručnjaka iz područja ovisnosti, u smislu da podignemo svijest među mladima o ovisnostima i o utjecaju ovisnosti na njihovo zdravlje i o utjecaju ovisnosti na sam njihov položaj u društvu. Sljedeća aktivnost, odnosno glavna aktivnost nas kao županijskog i gradskih savjeta u tom projektu je da mi sad organiziramo tribine, javne rasprave, panele, okrugle stolove i razno razne oblike predavanja, kako bismo potaknuli mlade da nas dođu poslušati i da vide što im to imamo zapravo za reći o toj ovisnosti, jel tako? Isto, znači, ciljana skupina iz tog projekta su mladi od 15 do 30 godina i evo, mi očekujemo da će se što veći broj mladih prijaviti na to, jer mislimo da je stvarno jedna hvale vrijedna akcija. Ja bih sad mogao zapravo o savjetu mladih i o našim aktivnostima pričati jako, jako, jako dugo, ali mislim da nemamo toliko vremena i to sve, pa bi... Da, to je zapravo jako lijepo da mladi imaju puno toga za reći i upravo ovom institucijom, ja bih rekla da vas i odrasli puno ozbiljnije shvaćaju, pa ja kažem, vi ste nekakvi malo manji političari, ovi malo veći vas počinju ozbiljnije shvaćati i vidjeti koji su doista pravi problemi mladih na terenu. Evo, vi nam predstavite rad dosadašnji i naravno koji su vam planovi s obzirom na to da, evo, čujemo, baš ste se primili posla onako kako treba. Tako je, da. Evo, znači, uz ovu vrijednu akciju koju provodimo sa Zavodom za javno zdravstvo Sveti Rok, uz to smo, recimo, tijekom prošle godine, znači, u našem sazivu od lipnja
provodili niz radnih, raznih događanja. Prije svega, evo, naveo bih samo, znači, u prošlom sazivu je bio panel rasprava mladih poduzetnika koji su, znači, gdje su se oni okupili, gdje su raspravljali o problemima koji oni imaju, o njihovim mogućnostima, o njihovim planovima, tako da mladi koji su tamo bili prisutni malo dobiju što bolji feedback od onih koji se, znači, baš time bave, koji su to ušli i tako razno. Nadalje, evo, kad sam već kod toga, ove godine također u planu, baš je sad u tijeku dogovaranje također isto tako jednog sličnog panela koji bi bio u petom mjesecu, tako da, evo, sad već premjerno najavljujem taj događaj. Nadalje, evo, Savjet mladih uvijek sudjeluje u humanitarnim akcijama koje organiziramo u suradnji sa Virovitičko-podravskom županijom. Što se tiče, znači, prikupljanja donacija za potrebite, znači za trgovine za potrebite. Zatim, evo, surađujemo, znači, što je kolega rekao, sa udrugom Veranda, baš na ovom načinu projektu kojeg ćemo provoditi, gdje, ponavljam, imali smo te edukacije koje su bile, moram priznati, evo, jako profesionalne i učinkovite. Nadalje, Savjet mladih Virovitičko-podravske županije postaje, ajmo reći, počeo je biti primjer drugim savjetima u našoj županiji, ali i dalje, baš u tom naumu da aktiviramo mlade da sudjeluju u svojoj okolini, ne mora to biti nužno na području cijele županije, ali da sudjeluju svojim odlukama, svojim idejama direktno, znači, uz lokalnoj zajednici. Također, evo, tu bi još istaknuo hvale vrijedne prakse, recimo, koje su se događale na području naše županije. Tako, evo, moram sad spomenuti i Županijski savjet općine Suhopolje, koja je, recimo, prošle godine imala jako vrijednu akciju, jako lijepu akciju, 72 sata, gdje su oni, znači, u tih 72 sata pomagali svojim stanovnicima, da li treba, znači, nešto odraditi u dvorištu, da li treba nekom pomoći nešto. Znači, to je bila jedna jako dosta hvale vrijedna akcija u kojoj su, znači, oni sudjelovali i svojim radom i svojim, znači, svojim slobodnim vremenom, jel, kojeg su odrađivali preko vikenda. Nadalje, evo, mi kao županijski savjet tu nastojimo, znači, sve te savjete, što je rekao kolega, nastojimo ih sve što više povezati da budemo, ono, kao zajednica savjeta mladih, jel, ako uzmemo obzir da Virovitičko-podravska županija ima 13 općina, ako se ne varam, jel, znači, to je 13 i ako se pomnoži to sa brojem neke 20 mladih po općini, znači, to dobivamo jedan jako velik broj mladih koji direktno sudjeluju sa lokalnom zajednicom i u lokalnoj zajednici i samim time podižu svijest i onima koji su tamo i koji su potrebiti, ali i oni koji ih osnivaju i kojima je to potrebno za, jel, dobro. Evo, lijepo je znati da se puno radi i nakon ovog našeg vrlo kratkog druženja ozbiljnije će vas još shvatiti. Vi ste, naravno, mladi, svjesni važnosti medija u bilo kakvom djelovanju, pa se nadam da ćemo se, evo, malo češće viđati ovdje u našem plavom studiju. A za sada, hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama na prilici. Vjerujem da su mnogi građani Virovitice primijetili da grad poprima pravu uskrsnu notu. Tko je za to zaslužan i kako će zapravo izgledati grad i tko se je i kako dugo pripremao za ovakav izgled uskrsnog grada, reći će nam moje sljedeće gošće. To je dogradonačelnica grada Virovitice, gospođa Vlasta Honjek-Golinac. Dobar dan. Dobar dan.
I predsjednica kreativne udruge Unikat iz Virovitice, gospođa Jasna Baranjec-Keserica. I vama želim dobar dan. Dobar dan. Ako uzmem ovdje da sam ja Ines Gibaj-Ambrišak, moram reći da imamo jako komplicirana prezimena. Puno prezimena. Ali nekako sam se izvukla iz te najave, sve sam dobro najavila, tako da možemo sa sadržajem. Uskrs u gradu, ima li nečeg ljepšeg? Neću reći da je Božić ljepši, jer znamo da je Uskrs ipak centralni blagdan katolika. Tako je, tako. Dakle, Uskrsni sajam 13. travnja, sve nam o tome recite. Pa evo, Uskrsni sajam, znači, obilježava se po peti put. Održavat će se 13. četvrtog u trajanju od 9 do 13 sati. Lokaciju smo promijenili, više nije ispod sata, sad je na šetnici ispred gimnazije. Eto, to je nešto novo. Pokušavamo sva događanja sa turističkom zajednicom prebaciti na taj centralni dio grada, jer mislimo da tu ima najviše mjesta da se ljudi počnu okupljati, da dolaze djeca, da bezbrično mogu trčkarati, da nema prometa i tako. I bit će zanimljivo, bit će koji svake godine, bit će puno manifestacija, imat ćemo, nastupat će nam mažuretkinje naše gradske, imat ćemo radionice i vrtić organizirati radionice i kreativna udruga Unikat, degustacija jela tradicijskih vezano za Uskrs i evo tako. I rukotvorine, naravno, naših kreativaca. Dakle, mogao bi biti savjet mnogim našim građanima, nemojte sami te pisanice, iako mi u našoj emisiji promoviramo to da na razno razne načine, vrlo ekološki, na doista tisuću načina možemo sami sebi uljepšati dom, ali moći će se toga i kupiti upravo prije Uskrsa na ovom sajmu, pa možda malo pričekati s tim radnjama. Pa da, moći će se. Dobro. Kreativna udruga Unikat, vi ste naši dragi prijatelji, vaše lice je poznato našim gledateljima, s obzirom na to da ste nas puno toga već naučili izraditi rukama, ali već dugo se evo priprema i ovaj izgled grada, kako sam rekla na početku, što to onda naši Virovitičani mogu vidjeti? Pa evo, meni je drago, ove godine smo zapravo imali taj jedan veliki projekt koji je, moram priznati, osmislila naša dogradonačelnica. Mm-hmm. Ona je dala ideju, a ja i članovi udruge Unikat smo ju pokušali realizirati. I ja se nadam da će nam to jako lijepo uspjeti. Znači, već od jučer se to već je vidljivo u našem gradu, ispred šetnice, ispred Fine, u malom parku i kod Doma kulture bit će postavljeni, recimo, izložci, a to su zapravo isto unikatni radovi, znači zečevi, uskršnja jaja, osmišljena i izrađena, oslikana rukom, svako je crtano pomno i sa različitim temama. Znači, ja sam si zamislila nekakvih par tema. Jedna tema je livada sa leptirićima i pčelicama koja je tamo u Medenom parku, malom parku. Pa nešto sa starim i novim logom grada Virovitice koji želimo promovirati, koji mi se čini onako dosta... Kakav je to novi logo za one koji ne znaju? Za one koji ne znaju, to je novi vizualni identitet grada koji... Pa ja mislim da će ga građani prepoznati. Možda na prvi pogled nije tako jako prepoznatljiv dok se ne shvati njegova misao, a misao je šetnice, parkovi, zelenilo, voda, dvorac, mostovi i sve tako, mislim da je to emocije i vrlo, vrlo jedan interesantan sklop. Evo, ja sam ga čim je promoviran, drugi dan sam se primila posla i na uskršnjem jaju pokušala prenijeti taj vizualni identitet Virovitica za generacije. Mm-hmm. Koliko je ljudi onda sudjelovalo u izradi tih? Vi ste rekli, vi ste dali ideju pčelica i to naravno da se radi o malom parku, tako je to i bilo za očekivati, ali vjerujem da niste sami oslikavali, ne, da je tu bilo puno više ljudi. Naravno da ne, jer radi se oko 70-ak, čini mi se, eksponata, plus još neki drugi. Uglavnom, radilo je sigurno jedno desetak članova udruge. Naravno, prvo su nam izrezane napravljene podloge, pa smo onda ih oslikavali i to se radilo. Pa to se sad već jedno, pa ja mislim, dobra dva mjeseca. Da mi to oslikavamo. Nešto smo nosili kući, nešto je, evo, naša članica Ivana radila, oslikavala. Znači, ima različiti
različitih, nastojali smo da bude različitih stvari, tako i najviše zečeva, jer mi se nekako čini da su zečići uskršnji zeko ipak nekakav pojam u raznim pozama i čini nam se onako malo da bude šareno i da bude djeci veselo. Koja je zapravo simbolika tog uskršnjeg zeca? Pa uskršnji zec zapravo je netko ko donosi veselje, plodnost i zapravo baš radost uskrsnuća. Sad sam čekala da kažete poklone, jer to naše dječice očekuju, ali nije sve u poklonima, nije doista poklonima. Ova radost. Nije u poklonima, ja se sjećam, pokloni zapravo bi po meni trebali biti zaista simbolični, a najveća je sreća upravo u traženju tih pisanica koji zeko ostavlja. Ja znam da je moja baka još meni pričala, pa i mama prenosila, da je bilo jako interesantno kad ono šarene krpice ostanu od bojanja jaja, pa se te krpice povješaju negdje, pa onda to je zeko zaboravio, pa tu mu je ispalo. Ja to i danas tu tradiciju prenosim na svoju djecu, odnosno na svoje unuke. Poanta je u sakrivanju i traženju tih gnjezdašca i nekakvih simboličnih poklona. Takvu jednu igru ćemo imati i na uskršnjem sajmu, gdje će djeca moći tražiti uskršnje jaje. Naravno, onaj ko ga pronađe, dobit će nekakvu nagradu. Evo, to sam baš htjela pitati. Dakle, puno toga je osmišljeno u trajanju, rekli ste, od 9 do 13 sati. Spomenimo, dakle, još jednom ovu šetnicu koja će sve više poprimati obilježje onoga gdje se skupljaju građani grada. Pa mi smo, evo sad, park još nije dovršen, znači još nije trava zazelenila, još nije ni posijana, ali kad se park zazeleni, onda će to puno ljepše dolaziti do izražaja. Mi smo dosta toga prebacili na šetnicu, znači nije samo po cijelom gradu, ovo što je gospođa Jasna rekla ispred FINE, ispred Doma kulture, ali stavili smo na šetnicu, znači to sad neće toliko dolaziti do izražaja, imamo jedno veliko gnijezdo gdje se djeca mogu igrati, imamo velikog slamnatog zeca. Ja moram napomenuti da u ovome, osim kreativne udruge Unikat, su sudjelovali dječji vrtić Cvrčak, oni su, znači četiri predškolske grupe su oslikale svoje pisanice i te su pisanice izložene baš na centralnom dijelu šetnice i djeca su oduševljena. Znači, oni su imali jednu lijepu priču, oni su došli ispred crkve, na ribnjake, ispred dvorca i oni su sami prvo oslikavali na papir i onda su to prenosili na te pisanice. Znači, to su njihova jaja koja će se dugi niz godina stavljati po gradu, to ćemo i na godinu pokušati, ali vidimo da je to djeci jako interesantno. Onda su se uključile srednje škole, imamo tehničku školu, industrijsku školu, oni su nam napravili, to još nije postavljeno, ali to će danas biti postavljeno, mostiće su napravili su od platana što smo rezivali ispred crkve, napravili su stazice će biti, napravili, znači oblutke su narezali, napravili su zeceve isto tako. Znači, bit će zanimljivo. Još toga građani nisu sve mogli ni vidjeti, ali evo, sve smo pokušali, znači, za djecu. Da djeci bude zanimljivo, da se djeca lijepo osjećaju, evo što Jasna rekla, znači, taj Uskrs, da ipak nije stvar u poklonima, stvar je u tom doživljaju kad djeca su vani, da imaju taj osjećaj da se nešto zbiva u gradu i kretanja, što više, naravno, u prirodu da idu i eto. Da pokušamo. Evo, spomenuli smo da ste vi zapravo idejni zaštitnik svega ovoga što se trenutno ukrašava u gradu. Jeste li se možda poveli za nekim gradom kojega ste već vidjeli? Znamo da su neki gradovi puno prije Virovitice krenuli. Ja pratim druge gradove i ima puno toga što bi ja htjela, ali ne možemo. U ovo je stvarno uloženo minimalno sredstvo. Tu su, što je Jasna rekla, jako veliki trud kreativaca i ja se svima zahvaljujem i školama i kreativnoj udrugi Unikat. Tu smo potrošili evo za te podloge i za boje. Znači, ovo su sve, nismo ni sami bili svjesni koliko će to izaći, jer su to ipak rukotvorine. Djevojke su jako puno vremena izgubile. Ono, Jasna je dosta pedantna, pa to se mora biti po PS. Nisam dozvolila. Stojite iza ovoga rada. Ona je stvarno svaka čast i ona je to nekako i koordinirala sve, onako smjeravala. Ali djevojke su bile tu, znači svi su uložili jako puno truda i jako puno svog vremena. To se nedjeljom, evo, bojalo se od 4 pa do 8-9 u noć. Oči, s
stvarno ono, maksimalno su dale truda i nadam se da će građani to prepoznati. Mi ćemo na godinu, šetnica je jako velika, znači šetnica je jako velika i to treba jako puno toga osmisliti. Već ćemo sad kad završi Uskrs možemo krenuti na Božić ako želimo nešto. Tako, ja volim prirodne materijale, znači što više sa tim prirodnim materijalima. Mi smo nabavili par pisanica koje su od stiropora ofarbane su, znači ima, evo i ove stare smo obnovili, naš Nikola Trik je, gospođa Ankica Fijala je obnovila ih, znači dodala im je boja, malo smo ih ukrasili. One će također biti izložene na svojim standardnim mjestima gdje su bile i lani. Puno truda, naravno pratimo i druge gradove, uvijek može bolje, uvijek može više, ali ono, nećemo sad pretjerivati. Mislim da je ovo za početak sasvim, sasvim dobro i sad ćemo vidjeti kakve će biti reakcije građana. Da. Kad kažemo prirodni materijale, na što konkretno onda mislimo, od čega su napravljene te pise? Od drveta. Mm-hmm. Mislim, podloga je drvena, jedino su podlošci, mm-hmm. naravno morali biti željezni da se može nekako učvrstiti u zemlju. Ali upravo ovo što sad je Vlasta rekla, nije stvar u skupom. Skupo se može kupiti, može se kupiti. Sve se može kupiti, ali nije stvar u tome da se kupi, stvar je u tome u veselju i sudjelovanju u tome da se upravo to svojim rukama izrađuje i da se evo upotrijebi ove puteljke mašta. Što će sad, to će, znači djeca će slagati, srednjoškolci će slagati te puteljke. Ja mislim da im neće pas na pamet kad ih slože, da ih kad idu van na večer, to su znači dečke od 16-17 godina, da potom razbijaju, da ih ovoga uništavaju, da pokušamo. Najviše me vrtić, znači vrtić, to mi je najdraže, zato što su ta djeca ono, roditelje dovele do tih svojih pisanica, mi smo to bojali, znači oni su sudjelovali u tome i to je bit cilj. Nije, stvarno su lijepo ispale, prekrasno su ispale i svaka je drugačija, svaka ima neku priču. I eto, to smo pokušali, evo. To je, ja mislim da je to upravo cilj. Da, to što smo htjeli, poticati to smo i dobili. Tu kreativnost. Tako je. I zaista ono što napraviš svojim rukama je nešto što je i kad to daruješ, kao što je sad evo kreativna udruga to darovala gradu, imaš onaj dobar osjećaj da si nešto poklonio. Bolji osjećaj nego kad nešto kupiš, tako jako. Dobro, ja sam sad samo htjela naglasiti da ovako slušajući vas, mislim da ste zapravo jedna i druga jako skromne osobe s obzirom na to da mogli smo kupiti, ali nakon što ste izradili ne samo vi i vaši članovi, nego svi ovi sudionici koje smo spomenuli, nije to sad skupo, nego je neprocjenjivo. Tako da smo zapravo iz ove akcije dobili nešto jako skupo i sigurna sam da će naši građani itekako to znati prepoznati i uživati i veseliti se na dolazećem Uskrsu. Ja vam želim sretan Uskrs i naravno ako se još ne vidimo do tada, s Vlastom sigurno, ipak je ona dogradonačelnica pa vrlo često imamo tema o kojima razgovaramo. Hvala vam za sada što ste bile naše gošće. Hvala vama što ste nas pozvali. I eto, uz naše zanimljive goste, rubrike, sadržaje i priloge došli smo i do samoga kraja još jedne emisije Lokalno. Ostaje mi samo zahvaliti vam što ste bili s nama i naravno najaviti se, budite s nama u četvrtak kada smo ponovno na rasporedu. Želim vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.